Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite središnje vijesti Slavonske televizije. Radovi na Osječkom pješačkom mostu u punom su jeku. Dolaskom ljepšeg vremena intenzivirala se druga faza obnove hodne površine. Radovi će potrajati do početka ljeta kada će most ponovno postati prohodan za šetače i bicikliste. Krajem 2020. završena je prva faza radova na mostu. Obnova čelične konstrukcije i nosive užadi, u što je tada uloženo 5,2 milijuna kuna. Krajem prošlog listopada krenula je i druga faza radova, a sve, kažu u gradskoj upravi, napreduje planiranom dinamikom. U ovoj drugoj fazi radi se na ovom donjem dijelu mosta, odnosno na gaznoj površini, dakle na novom betonskom, to jest asfaltnom sloju. Predviđen je završetak radova do ljetne sezone ove godine, što je značajno prije roka, dakle ugovoreni rok je 31. prosinca ove godine, odnosno do kraja godine. Sveukupno za obnovu visećeg mosta nešto manje od 14 milijuna kuna s PDV-om. Ovo ljeto će naše sugrađanke i sugrađani moći koristiti pješački most kako bi došli do novo obnovljene Kopike. To je zapravo ono što građane i najviše zanima, jel, kada će moći preko. Tako je, evo ja vjerujem negdje otprilike po sadašnjim projekcijama, po dinamici radova, kako imamo povratnu informaciju od izvođača, da bi to moglo biti upravo nekako paralelno s time, odnosno istovremeno i sa završetkom obnove Kopike, dakle do početka ove ljetne kupališne sezone. U trećoj posljednjoj fazi nakon zamjene armature slijedi obnova ograda. Podsjetimo, rekonstrukcija Copacabane započela je prošlog mjeseca. Potpuno novi bazen i sadržaj za kupače bit će spremni do početka kupališne sezone. Prema današnjim epidemiološkim podacima Županijskog stožera civilne zaštite, u posljednja 24 sata je u Osječko-baranjskoj županiji zabilježeno 215 novopozitivnih nalaza na koronavirus od 406 obrađenih uzoraka. Nažalost, u zadnja 24 sata s COVID-om su preminule dvije osobe u dobi od 68 i 80 godina. Hospitalizirana su 63 pacijenta, od kojih je jedan u respiracijskom centru, a u samoizolaciji 416 osoba. Nastavljamo s vijestima. Sporazum o suradnji i prijateljstvu sklopljen je između dva hrvatska grada, Vukovara i Omiša. Potpisali su ga gradonačelnici Penava i Tomasović, a cilj je stvaranje jedinstvene i složne Hrvatske kakva se sanjala ratnih godina. Gradovi Vukovar i Omiš sada su i službeno povezani. Sklapanjem sporazuma o suradnji i prijateljstvu, koje su potpisali gradonačelnici Ivan Penava i Ivo Tomasović, osnažili su vezu i suradnju dva grada u svim područjima. Davno smo u gradu Vukovaru, promišljajući tu tezu, donijeli odluku da se moramo povezivati, da se moramo zbližavati, stvarati čvrste veze između hrvatskih krajeva, i upravo na tom tragu poznato je jako da je ta veza općenito i Slavonije i Dalmacije izuzetno jaka. Naravno, grad Vukovar sa svojom simbolikom Domovinskog rata, stasanjem Hrvatske države, s njenim stvaranjem, da je dodatna to značenje, ta emocija osnažena, i evo, zbog toga smo danas tu. A sve je inicirao pripadnik Žutih mrava s Trpinske ceste Zlatan Bašić, rođeni Vukovarac s adresom u Omišu. Naravno da smo to objeručke prihvatili, znamo šta je Vukovar znači svima nama, grad posebnog pijeteta, grad heroj, i evo, nadam se uspješnoj suradnji daljnoj nas dva grada, i vjerujem da će to biti odlično. U kom smislu će biti ta suradnja? Jeste li nešto konkretno predvidjeli? Pa, suradnja na svim poljima, dakle, sport, kultura, gospodarstvo, kao i svim drugim gradovima. Sporazum je potpisan u Omišu, koji je 21. grad s kojim Vukovar službeno gradi prijateljske odnose. A cilj ovakvih suradnji je stvaranje onakve Hrvatske kakvu smo sanjali 90. godina. Dobro je poznato kako su na istoku Hrvatske gašanjem autobusnih i željezničkih linija stanovnici manjih mjesta, pogotovo oni starije životne dobi, sve više odsječeni od ostatka svijeta. Općine Petrijevci, Bizovac, Punitovci i Koška pokrenule su stoga prošle godine projekt Međugeneracijska solidarnost kroz kulturu i sport, u okviru kojeg su osigurali i kombi za prijevoz starijih osoba, ali i brojne druge aktivnosti. Albina Križić živi u Novakima Bizovačkim. Kako živi od male mirovine, nema automobil, pa nema ni kako otići u Osječku bolnicu na redovni pregled. Srećom, tu je vozač Denis Fekete i njegov kombi. Znači, puno ne moram često ići, ali evo,
puno znači za stare za koje nema kog prevoziti tako. Šta da kažem, ovo je super. Usluge prijevoza koristi i Marko Pejić, koji nažalost zbog čitavog niza oboljenja mora često ići na preglede. Moram ići na kontrole, a pogotovo sad u zadnje vrijeme. Em, nemate autobusa, nemate prijevoza, trenutno auto nemam. Mislim, to mi je i preskupo ga održavati, pošto sam u mirovini, a znate kakve su mirovine kod nas. Tako da, eto, slučajno sam preko kolege saznao za ovu uslugu koja je stvarno fantastična. Od Europske unije moram pohvaliti prvenstveno to, ne? Eto, da nema Europe, ne bi se danas vozili ovdje i s vama razgovarao. Svakog dana ovaj kombi, koji za mnoge život znači, preveze u prosjeku čak 10 putnika. Usluga obuhvaća 4 općine koje su u neposrednoj blizini grada Osijeka i ljudima s tog područja stvarno predstavlja velik problem doći do grada, pogotovo do bolnice. Predviđeno je da se vozi i u bolnicu i kod doktora i u trgovine, ali nažalost ljudi najviše potrebu imaju za ići u bolnicu. No kombi nije samo za prijevoz na pretrage i preglede i obavljanje birokratskih poslova. Korisnici ovog projekta tako su nedavno imali i priliku posjetiti osječki HNK i uživati u predstavi. Neki su mi se pohvalili koji do sad nisu imali priliku, a ljudi su starije životne dobi, da nikad u životu nisu bili u HNK u Osijeku. Za njih je ovo bio veliki doživljaj. Zato hvala svima koji su i potaknuli ovaj projekt, svima onima koji ga vode, svima onima koji ga ostvaruju. U okviru projekta Međugeneracijska solidarnost kroz kulturu i sport, čija je vrijednost 2,5 milijuna kuna i koji je u 85% iznosu sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda, a 15% iz državnog proračuna, provode se i brojne druge aktivnosti. Među ostalim u općini Bizovac dobili su i teren za vježbanje. Zanimljivo je to da se naši stariji sumještani ovdje bave i sportom. Općina Bizovac konkretno dobila je jedno moderno igralište na otvorenom. To igralište smo izgradili na stadionu nogometnog kluba BSK Termio na našoj površini općine Bizovac i tamo odlaze stariji sumještani uz pomoć također osobe koje za to školovane, educirana, vježbaju i treniraju kako u Bizovcu, tako i u ostalim mjestima. Održavaju se u okviru projekta i radionice slikanja, glazbe i druge, kao i radionice za mlade koji su u proteklim mjesecima primjerice mogli naučiti više o upotrebi dronova i 3D printera. Sva djela nastala na posljednjoj radionici slikanja koja je održana u Cretu Bizovačkom moći će se pogledati na velikoj izložbi koja će biti održana u okviru ovogodišnjih Bizovačkih ljetnih večeri u srpnju. Nogometni klub Podravac iz Bistrinaca ne puni često medijski prostor. No zbog nesvakidašnje situacije našao se u središtu sukoba uprave kluba i gradonačelnika. Situacija još uvijek nije razriješena, a bitka se vodi svim dostupnim sredstvima, uključujući i ključeve. Tko je promijenio brave na vratima NK Podravca i tko će na kraju ostati zaključan? Uprava nogometnog županijskog drugoligaša tvrdi kako je grad po nalogu gradonačelnika Dinka Burića naredio promjenu brava, čime kažu svaki ulazak mora biti odobren od ovlaštene osobe, što pak onemogućava nastavak rada. Na Facebook stranici kluba, među ostalim u objavi 14. veljače, vodstvo je napisalo sljedeće. Zbog ove tragikomične situacije 13. veljače 2022. godine u zgradi nogometnog kluba Podravac umjesto prvog treninga i uvoda u pripreme za proljetni dio prvenstva održan je sastanak uprave kluba, djelatnika te igrača. Nakon rasprave uprava kluba odlučila je podnijeti neopozivu ostavku, a isto je učinio i trener. Većina igrača izrazila je želju za odlaskom te će potražiti angažman u drugim sredinama u kojima se još uvijek nogometom bave sportski djelatnici, a ne politika. Nakon prave male bure koje su izazvali i komentari na objavi u kojima se gradonačelnika Burića proziva šerifom koji će ovim potezom uništiti klub, javnost je odlučio pojasniti situaciju. Kaže, prvi koji su još krajem prošle godine promijenili brave upravo su predsjednik kluba Luka Šmit i njegov otac, čime su predstavnicima grada, koji su po nalogu gradonačelnika htjeli provjeriti 50% veće troškove za režije, onemogućili ulazak. Odjedanput su se počeli javljati apsurdni računi. Nisam ni napomenuo, dobili smo u 12. mjesecu račun da podmirimo NK Podravcu košnju, gorivo za košnju trave u 12. mjesecu u iznosu od 1600 i nešto kuna. Za gorivo za košnju trave u 12. mjesecu. Motornom kosilicom. Režijski troškovi NK Podravca u 2021. bili su 25.000 kuna u odnosu na 16.000 godinu dana ranije. Radi se o društvenom domu kojeg u jednom dijelu koristi nogometni klub. Konačno u gradu nisu imali više izbora, te su promijenili sve brave. Za režije
opravdanja nema, osim što je javna tajna da su predsjednik, dosadašnji predsjednik kluba, gospodin Luka Špit, zajedno sa svojim prijateljima te iste prostorije koristio u privatne svrhe, u vremenu kad nema niti treninga, niti utakmica, i koristio cijeli dom za svoju zabavu i druženja, i to još u vrijeme kada su ograničena zbog COVID-a. Iako je vodstvo kluba najavilo ostavke, to se, kaže gradonačelnik, još nije dogodilo, te pozivaju upravu kluba na organiziranje skupštine kako bi NK Podravac mogao nastaviti s radom. U protivnom, grad će sazvati izvanredno. Inače, 28. posljednjeg dana u veljači završava prijelazni rok. Ukoliko se ispostavi kako klub nema igrače za nastavak natjecanja u drugoj županijskoj ligi, iz grada su najavili kako za klub nema opasnosti od gašenja, već će se na godinu nastaviti natjecati od posljednjeg ranga Hrvatske nogometne piramide. U školama diljem naše zemlje svake godine sve je više učenika s teškoćama u razvoju koji zahtijevaju posebnu razinu skrbi, kakva im redovnom pedagoškom procesu nažalost nerijetko nije osigurana. Jedinice lokalne samouprave koje su osnivači škola stoga se već godinama oslanjaju na fondove EU kako bi osigurali financiranje za pomoćnike u nastavi. Jedan od tih projekata pod nazivom Učimo zajedno doživio je svoju već petu inačicu u Osječko-baranjskoj županiji. Osječki centar za autizam vjerojatno je ustanova na istoku Hrvatske koja zbog same svoje prirode ima najveće potrebe za pomoćnicima u nastavi. Njih čak 12 za mališane koji pohađaju centar i u ovoj školskoj godini osigurala je Osječko-baranjska županija kroz projekt Učimo zajedno. Pomoćnici u nastavi su onaj faktor, onaj čimbenik koji pruža sustavnu pomoć i podršku učitelju u neposrednom odgojno-obrazovnom i rehabilitacijskom radu. Naša je ustanova specifičnog karaktera budući da mi imamo djecu čije su funkcionalne sposobnosti, odnosno potrebe, izrazito velike. Oni u konačnici trebaju biti pod neprestanim nadzorom i sustavnim radom, tako da je taj vid suporta i pomoći nama od presudne važnosti. Pomoćnici u nastavi osigurani su za ukupno 35 osnovnih i 10 srednjih škola na području Osječko-baranjske županije. Među njima je i osnovna škola Dalj. U našoj školi u Dalju trenutno imamo dva pomoćnika u nastavi koji su od iznimne važnosti u radu i napretku učenika, te velika pomoć učenicima, učiteljima i roditeljima. Vrijednost projekta koji su financirani iz Europskog socijalnog fonda iznosi 7 milijuna kuna, a županija je morala osigurati svega 5% tog iznosa. Zamjenik župana Josip Miletić istaknuo je kako se radi o još jednom primjeru kvalitetnog korištenja europskog novca za pomoć najugroženijim skupinama društva. Pomoćnici u nastavi izuzetno vrijedan projekt koji ima višestruku korist od zapošljavanja ljudi koji su teže zapošljivi pa sve do pomoći djece sa posebnim potrebama. 154 osobe su zaposlene putem ovoga projekta, brinu o 164 učenika. Dobra vijest kako za učenike s teškoćama i njihove roditelje, ali najviše za stručne osobe zaposlene u okviru projekta, je i što će im se u ovoj školskoj godini povećati satnica. Ovo bi trebalo značiti i veću plaću za pomoćnike, ako je nerijetko bila predmet kritika. Do sad su pomoćnici u nastavi radili na 4 sata radnog vremena. Kako smo unutar projekta uspjeli osigurati sredstva, podigli smo tu satnicu na veću, dakle, sada će od 5. do 8. razreda pomoćnici u nastavi imati 5 sati, a u srednjim školama 6 sati, jer zapravo realno oni u tih 4 sata ne stignu obuhvatiti cjelokupno gradivo i pomoći učenicima na odgovarajući način. Pomoćnici u nastavi zaposleni su na određeno radno vrijeme temeljem ugovora o radu, no pozitivno je što imaju sva prava iz temeljnog kolektivnog ugovora, što je ranijih godina u određenim županijama bilo problem. U županiji su danas najavili kako će program Učimo zajedno nastaviti u budućnosti, ali i da će nastojati dodatno poboljšati. Zbog brojnih svakodnevnih obaveza žene često nemaju vremena za sebe. Pa su tako osječka šminkerica i frizer odlučili posjetiti na njihovim poslovima 20 sugrađanki, istaknuti njihovu ljepotu te pokazati koliko one doprinose svima nama. Sve je to vjekovječio fotografa, rezultati će biti prikazani na izložbi Esekerke na radnom mjestu na Dan žena.
Marijana Horvat je vozačica osječkog tramvaja, a danas je imala zanimljive putnike. Njeno radno mjesto nakratko je pretvoreno u salon ljepote u kojem je ona kao glavna zvijezda dobila šminkanje i frizuru. Žena se, kaže nam, odmah osjeća ljepše i ugodnije. Radite u uniformi, a što je sa frizurom i šminkom na poslu? Iskreno, frizuru imam, šminkanje pa rijetko. Budim se u to prije 4 sata, pa sam po tom pitanju ljena za šminkanje. Eto, to priznam, ali evo danas sam lijepa na svoj način. Trebala bi žena u suštini više držati do sebe, jer evo kažem, djeca, posao, kuća, umor, svašta nešto, pa sebe stavimo na zadnje mjesto, ali trebalo bi se više sebi posvetiti. Sve je ovo dio projekta Esekerke u koji su uključene žene u dobi 40 plus godina, razne zanimanja, čistačice, liječnice, one koje rade u laboratoriju i druge. Ono što je nama najbitnije u ovom cijelom projektu, općenito, je da mi prikažemo, ajmo reći, obične žene, pod navodnicima, koliko su lijepe. Znači, žene za koje, pored kojih prođete i uopće ne razmišljate o njima, one su najljepše. Make-up na radnom mjestu. Kakav bi trebao biti? Što manje. Ajmo reći, ovisno opet o poslu. Zavisi koji posao radite. Što se frizure tiče, ništa svečano, već jednostavno i uredno. Mi zaista kao Osječani možemo reći da su generalno žene itekako svjesne i drže do svog izgleda i gdje god da se prođe gradom vidjet ćete da žene njeguju i svoja lica i svoje kose, možda i više nego u nekim drugim sredinama. A evo, na nama kao struci ostaje da se potrudimo i da zapravo radimo rješenja koja su praktična i prilagođena svakoj klijentici, pa tako i ovdje, sukladno radnom mjestu, sukladno nekim osobnim navikama, i nastavimo to dočarati što više možemo. A nakon što su Tibor i Kristina sredili žena na njihovim radnim mjestima, fotograf Marko je fotoaparatom ovjekovječio njihovu autentičnu ljepotu. Od samog starta je to stvarno jedno prekrasno iskustvo. Samim tim druženje s tim ženama i fotografiranje prekrasno. A ono što tražimo malo u biti nekakvi pogled, što bi rekli, pogled u dušu. Tražimo osmijeh i tražimo sjaj u očima, da to tako kažemo. I onda u biti je važno malo sačekati ono da prođe ta inicijalna trema, da se gospođe malo opuste, da onako postanu spontane i onda stvarno nastaje prava magija, onda stvarno na snimanjima bude zabave, da se nekad toliko smijemo da ne možemo ni raditi. Nakon što ih pregledaju, odabrane fotografije bez Photoshopa bit će predstavljena na izložbi Esekerke na radnom mjestu na Međunarodni dan žena 8. ožujka. Točnu lokaciju i vrijeme objavit će na društvenim mrežama. Obilježen je Dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva u spomen na 22. veljače 1483. godine, kada je u Kosinju tiskana prva knjiga u Hrvatskoj, Dvobojni misal po zakonu Rimskog dvora na glagoljici. Hrvatska glagoljica povijesno je hrvatsko pismo i jedan od simbola našeg nacionalnog identiteta, a o tome je bilo riječi na predavanju u Belišću. Dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva obilježava se od 2019. godine odlukom Hrvatskog sabora, po prvi puta na poseban način obilježen je u Belišću stručnim predavanjem na inicijativu Belišćanskih Franjevaca. Službeni naziv naše redovničke zajednice jesu Franjevci, Trećoreci, glagoljaši, tako da već i samoga naziva jasno da se radi u jednoj zajednici koja je od svojih početaka pa sve do koncilske liturgijske obnove bila zajednica koja je liturgiju slavila na crkvenoslavenskom jeziku iz knjiga pisanih glagoljicom. Tako da možemo reći da je glagoljica dio našeg identiteta i da su zapravo da je ona neodvojiva od Franjevaca, Trećoredaca. Kada je riječ o glagoljici, u glavnom fokusu je hrvatski prvotisak iz 1483. godine. Riječ je o knjizi koju nazivamo Misal po zakonu Rimskog dvora. Ono što je važno naglasiti da je to misal, prvi misal koji je otisnut u Europi, a da nije otisnut na latinskom jeziku i na latinici, nego na hrvatskom, odnosno hrvatsko-staroslavenskom jeziku i otisnut je na glagoljici. Kada je u pitanju Slavonija, znanstvenici se oslanjaju na Svetog Metoda koji je, kažu, stolovao na ovim prostorima, ističu i jezikoslovce koji su rođenjem ili djelovanjem vezani za Slavoniju, a obilježili su glagoljašku književnost ili staroslavenski jezik. Jedan od njih, kao što kažete, zasigurno je bio i profesor Josip Ham, autor najpoznatijih udžbenika staroslavenskog jezika iz 20. stoljeća i profesor staroslavenskog jezika, među ostalima i na
na Staroslavenskoj katedri Zagrebačkog filozofskog fakulteta iz Gata kraj Valpova, tako je. Njegovi su dakle udžbenici zaista obilježili, mogli bismo reći, odgojno-obrazovni sustav i visokoškolsku nastavu 20. stoljeća. Glagoljica je kao pismo nestala u drugoj polovici 19. stoljeća, razlog nije njezina kompliciranost, već veća gospodarska i politička moć koja je stajala iza latinice i ćirilice, čulo se među ostalim na predavanju o glagoljici i glagoljaštvu u Belišću. Nakon što su svladali momčad premijer ligaša Varaždina u Kupu Hrvatske i plasirali se u četvrtfinale tog natjecanja, Osječani su pobijedili u derbiju 16. kola prve lige skupine Sjever u gostima KTC. I tako još jednom potvrdili kako imaju najbolju momčad u ligi i kako je plasman u elitni razred realnost. U odličnoj su formi rukometaši Osijeka koji su samo prije tri dana svladali momčad Varaždina koja igra ligu za prvaka u Premier ligi i sada u jednom od najvećih derbija pokazali snagu i kod KTC-a i slavili pobjedu sa visokih 29-23. Nezaustavljivi su Osječani koji su tako pokazali kvalitetu za najviši rang i sve ekipe u prvoj ligi Sjever više im ne mogu parirati. Osječani su ovom novom 13. pobjedom u susretu 16. kola i dalje ostali na vrhu ljestvice sa dva boda i ispred Požege. Od početka susreta kod KTC-a koji je bio trećeplasirani sastav lige i s istim ciljem osvajanja prvog mjesta, Osječani su vodili, na odmoru imali plus dva, a u nastavku utakmice još više dizali igru i povećavali razliku. Na kraju je bilo i više nego uvjerljivih plus šest za goste, a Osijek je vodio i sa osam pogodaka razlike. Šest golova zabio je Fran Čurić, a po pet Filip Vuković i Matej Radović, četiri Matej Zrno. Sljedeći vikend Osijek je na Zrinjevcu domaćin ekipi Đakova u slavonskom derbiju i bit će to još jedna prigoda da ljubitelji ovoga sporta pogledaju kvalitetan rukomet i odličnu igru bijelo-plavih igrača koji nakon jednog desetljeća vraćaju Osijek gdje im je mjesto, u najjači razred rukometa u Hrvatskoj. Za kraj vijesti pogledajmo i kakvo nas vrijeme očekuje u drugoj polovici tjedna. Detalje nam donosi meteorolog Slavonske televizije Kristijan Božarov. Sutra će na području Slavonije biti pretežno ili djelomično sunčano vrijeme. Vjetar većinom slab, jugoistočni i južni. Jutarnja temperatura između -3 i 0, a najviša dnevna između 12 i 15 stupnjeva. U Osijeku i okolici sutra će biti pretežno sunčano i danju toplo vrijeme. Vjetar većinom slab, jugoistočni i južni. Jutarnja temperatura između -3 i -1, a najviša dnevna oko 14 celzijevih stupnjeva. U petak će u prvom dijelu dana još biti suho i barem djelomično sunčano, a poslije podne se očekuje postupno na oblačenje. U večernjim satima ponegdje će pasti malo kiše. Vjetar većinom slab, a poslije podne umjeren sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura između -3 i 1, a najviša dnevna između 9 i 12 celzijevih stupnjeva. U subotu će biti pretežno oblačno i hladnije vrijeme, povremeno s kišom, a ponegdje nakratko može biti i susnježice. Puhat će većinom umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka osjetno niža, osobito dnevna. U jutarnjim satima će većinom biti između 1 i 4, a najviša dnevna između 4 i 7 celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u večerašnjim vijestima. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Želimo vam ugodan nastavak večeri. Do sutra. Lijep pozdrav!